život u Hrvatskoj nije u potpunosti stao. Dok se jedni boje virusa, drugi mu vole prkositi. Korona ih tjera unutra, ali sunce van. Izašli smo ja i prijateljice na šetnju na Jarunda. Treba se paziti, ali mislim da ne treba biti cijelo vrijeme u kući. Definitivno treba prošetati. Šetnja s maskama na licu. Ipak sam i medicinar, neke stvari znam, ali se treba i pridržavati. Znači, doma smo, ali kada je lijepo vrijeme, iziđemo. Pod dubrovačkim suncem manje ljudi. U potpunosti se pridržavam uputa, kao što vidite, da nismo nigdje na kafi, nigdje sa strane. Dođem doma, sve ovo skinem sa sebe i odmah odnesem oprat. Mi nismo ni toga svjesni, još se mi toga, vam ne zafrkavamo, imamo neke fore za frekancija. Ali mislim da je situacija ozbiljna. U Rijeci kava se pije u improviziranom kafiću. Nema baš previše ljudi. Tu i tamo ovako neko dođe, ali nije baš ako inače znalo biti na našem korzu. Vidimo, snalazite se nekako ipak za kavu. Pa da, za kavu ajde još uvijek da, ali pitanje koliko će i to potrajati. Ništa mi ne hvali, sasvim lijepo je. Mirno, nema gužve, nema ništa. Ali zato gužva ispred zagrebačke policije. Ljudi s malim međusobnim razmakom čekaju u redu za papire ili dokumente. Većina bez maski. Ja se ne bojem šta. Nije vas strah koronavirus? Meni sad je bitno dobiti papire nego sve ostalo. Pa mislim da riskiraju malo previše što ja znam. Ja to preporučujem svima da nose masku ako mogu. Moramo čekati. Šta? Kad ništa nisu napravili, evo, kako je gužva, di ćemo sad? Policija je nakon ove gužve reagirala. Objavila je da više nema rada sa strankama. Izdavat će se samo osobne u opravdanim situacijama te vozačke u profesionalne svrhe. Evo, pregledavamo ovdje s vozila. Ali i dalje rade stanice za tehnički pregled vozila. Radno vrijeme stanica biti takvo da će manje stanice u ovim malim mjestima koji su do sad radile jednu smjenu raditi od 8 do 4 sata, odnosno do 16 sati, a stanice koje su radile do sad dvije smjene će raditi od 8 do 18 sati popodne. Rade i ostali majstori, pa nije drama ako vam ključ ostane u bravi. Evo, radimo skraćeno, nažalost, od 8 do 16 sati. Po potrebi izlazimo na teren, otvaramo vrata, aute, hitne intervencije. Kako izlazite na teren? Naravno, maska obavezna, zaštitne rukavice. Nema rukavica, ali ni straha na zagrebačkoj tržnici. Pa nema čega biti strah, sve u Božjim rukama. Znate što? Mene je to, ja sam prošao svašta u životu sa svojim skoro 70 godina. Nužda je uvijek namirnica što će se imati za jelo. Kad vas ima u obitelji pet, onda trebaš priskrbiti. Van u šetnju sa psom, ujutro trčim. Neke navike očito ni virus ne može zaustaviti.